Poštovani gledatelji, gledate emisiju Aktualna Hrvatska. U vladi je održana preskonferencija na kojoj su nazočili potpredsjednik vlade gospodin Grčić te ministri iz resora gospodarstva Lorencin, Vrdoljak, Maras i Lalovac. Tu smo svi. Jedan nam fali, na putu je. Stanje i razvoj gospodarstva, ključna tema, to je neupitno. Dakle, to kažu građani, to kažu svi u Hrvatskoj i mislim da je, evo, nakon isteka treće godine mandata, sasvim u redu da vam se obratimo, dakle, cijeloj javnosti i da pokažemo zapravo kako stvari trenutno stoje. Bez uljepšavanja, dakle, točno onako kako to kažu službene statistike Državnog zavoda, HNB-a, Ministarstva financija, Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Dakle, svi podaci koje možete vrlo lako naći u publikacijama ovih nabrojenih institucija. Ono što treba u uvodu jasno reći, naši ciljevi su od početka determinirani sa dvije, tri ključne stvari. To je prije svega uređenija država, dakle, sređenije javne financije, zašto je nužno provoditi određene strukturne reforme. S druge strane, osigurati temelje za održivi stabilan gospodarski rast u budućnosti. I ono što je isto tako nismo niti jednog trenutka zanemarili, to je socijalna pozicija naših građana. Dakle, zaštita onih najpotrebitijih, najugroženijih u svim segmentima. Kad govorimo o uređenosti države, mislim da ste svi skupa imali prilike pratiti rad vlade i znate u kojim sve segmentima smo uveli reda, sredili institucije, sredili porezni sustav, doveli javne financije, evo i sa najnovijim mjerama i naporima u jednu razumnu mjeru proračunskog deficita koja omogućava jedan kvalitetniji ulazak u fiskalnu 2015. godinu. Što se tiče ovog drugog segmenta, dakle segmenta socijale, mi smo praktički osigurali ove tri godine isplate svih onih obveza koje država prema svojim građanima treba osigurati. Mirovine ne da nisu padale kao u zemljama oko nas, nego su i malo, minimalno, ali su usklađivane. I to treba naglasiti. Sva socijalna davanja su isplaćivana redovito, nikad nijedan problem u tom dijelu nije bio i to je sigurno poseban doseg naše vlade, a ona je, dakle, prije svega lijeva vlada, socijaldemokratska vlada i to nam je od izuzetne važnosti bilo cijelo vrijeme. Što se tiče gospodarstva i gospodarskog rasta, nažalost tu nismo uspjeli BDP dignuti iznad nule, međutim stvoreni su itekakvi temelji da se to dogodi, a to ćete upravo vidjeti iz ove prezentacije. Praktički većina gospodarskih pokazatelja u 2014. godini preokrenula je trend. Iz negativnog, opterećenog krizom prema pozitivnom trendu koji, mi smo uvjereni, ovdje će se nastaviti 2015. A puni efekti pripreme i jednog mukotrpnog rada ove vlade vidjet će se u narednim godinama. Dakle, procesi u makroekonomiji nisu brzi, tunel je poprilično dug i kroz taj tunel se vozimo, ali sa jasnim smjerom da konačni rezultati budu uvjerljivi i da osiguraju trajnu stabilizaciju stanja u gospodarstvu. Ono što mogu u uvodu isto tako jasno naznačiti, mi smo uspjeli nešto što se godinama prolamalo kroz hrvatsku gospodarsku, ali i ukupnu politiku. Sjetite se svih predizbornih kampanja, sjetite se inzistiranja na tome da za Hrvatsku treba jačanje industrije s jedne strane, a ne život na dug, trgovina, uvoz i sve ono što zapravo nije stabilno gospodarstvo, već samo dodatno opterećuje i državu i građane sa dugoročno rastućim dugom i ogromnim otplatama, obvezama koje iza toga stoje. Zašto to govorim? Iz ovih pokazatelja sada vidjet ćete jasno da se hrvatska ekonomija restrukturira. I to je najveći doprinos vlade i ljudi koji stoje danas ovdje sa mnom.
Dakle, od jedne trgovačke, rentijerske ekonomije, bazirane isključivo na stalnom zaduživanju, skupim vanjskim zaduženjem, kreditima i uvozu, naravno, koji je ključna determinanta te potrošnje bio, mi smo se sada okrenuli nečemu što se bazira na oporavku industrije, s tim izuzetno signifikantnom, izuzetno značajnom oporavku izvoza, čemu je svakako doprinijela integracija u Europsku uniju, i nešto što predstavlja, dakle, jednu novu, zdraviju ekonomiju na kojoj ćemo bazirati našu politiku, našu ekonomsku politiku i u narednom razdoblju. To je, po meni, jedan od najvećih dosega ove vlade. Tu još ima, naravno, problema, o njima će biti nekoliko još riječi, ali mi te probleme nastojimo rješavati i rješavat ćemo ih dalje u ovom našem mandatu. Sada mogu vrlo kratko, dakle, prezentirati te pokazatelje, upućujem, dakle, na grafove, podatke iz spomenutih službenih izvora. Prije svega, industrijska proizvodnja koja raste u 2014. godini za cirka 1%, prvi put nakon 2008. godine otkada je izbila kriza. Dakle, prvi put da industrija na godišnjoj razini ima pozitivnu stopu rasta. To ovaj grafikon jasno pokazuje. Pogledajte gdje je bilo dno u prethodnom mandatu vlade koju je predvodio HDZ, kolike su rupe, koliki su padovi industrije bili. Mi smo to lagano uvukli u ovim godinama, restrukturirali industriju. Sjetite se restrukturiranja brodogradnje, o čemu će više ministar Vrdoljak reći, i drugih segmenata metalne industrije, recimo, i drugih industrija u Hrvatskoj, ali sada taj proces još nije završen, ali počinje davati prve rezultate. Nadalje, robna razmjena s inozemstvom, dakle, prije svega izvoz. U 2014. godini, u prvih 10 mjeseci, 8,5% rast izvoza. Izvoza roba, dakle, onoga što primarno dolazi iz industrije. To je ona nova kvaliteta hrvatske ekonomije. Kad gledate izvoz u zemlje Europske unije, u tih 10 mjeseci 11,4% je izvoz u Europsku uniju porastao. Dvoznamenkasta stopa. To već odavno nije bilo. Pogledajte taj nagli rast na idućem grafikonu. Pogledajte taj nagli rast na kraju, pardon, ova industrijska proizvodnja, izvoz mi treba. Vidite, kroz cijelu 2014. godinu, onu crvenu crtu kako je naglo krenula naprijed. Dakle, efekt oporavka industrije i efekt integracije Hrvatske, potpune integracije na jedinstveno europsko tržište. Idemo dalje. Turizam. Dolasci i noćenja turista. Turizam kao jedan od najstabilnijih hrvatskih gospodarskih sektora, koji jedino ima onaj veliki pad i propatio, da tako kažem, u vremenu rata i krize, sada pokazuje i dalje stabilan rast i, kao što ste vidjeli prije par dana, zadnji podaci pokazuju da je i u 2014. ostvaren broj dolazaka za 5% više nego prethodne godine, a da je broj noćenja rastao za 2%. Prihodi od turizma, isto tako ste čuli, da su rasli za 2,5% i da su praktički nakon 2008. godine najveći ostvareni prihodi u turizmu. O tome će ministar Lorencin još nešto više, no to je svakako jedan od ohrabrujućih pokazatelja. Čak i ono što je godinama krize i recesije bio problem, a to je stanje osobne potrošnje, kao najznačajnije komponente BDP-a, i tu se dogodila značajna promjena u ovoj godini. U 9 od 11 mjeseci zabilježen je rast trgovine na malo, što direktno, dakle, pokazuje kretanje osobne potrošnje. Pogledajte tu crvenu crtu pri kraju, dakle u 2014. godini, jer ovo je razdoblje od 8. do 14. i vidjet ćete da se taj tako očekivani, važni rast osobne potrošnje dogodio. Tome će svakako doprinijeti, ne možda spektakularno, ali će svakako doprinijeti i rast plaća za 1 milijun naših građana od 1.1. ove godine. I to je bila naša mjera usmjerena baš u tom smjeru da ovaj zamah u osobnoj potrošnji koji se lagano vidi, istina, riječ je o blagom oporavku, ali da se on ojača i sa većim plaćama temeljem poreznih izmjena koje smo donijeli. I onda
indeks pouzdanja i očekivanja potrošača koji prati Hrvatska narodna banka, koji također govori, vidite, da ipak taj, bez obzira na ovo crnilo koje u javnosti jako često čujemo, da ipak optimizam potrošački blago raste. On nikad nije bio veći, pogledajte tamo na kraju krivulje, nikad nije bio veći od početka krize. To je ono što nas može isto tako ohrabriti, dakle procjena jedne neovisne institucije na bazi anketa prema građanima, da ipak taj potrošački optimizam ide prema gore. Ono što je svakako najveći problem Hrvatske, to je nezaposlenost. Mnogi su prošle godine, ja bih rekao, izlurado navijali da se dogodi da broj nezaposlenih dosegne brojku 400 tisuća. Na njihovu žalost i razočaranje to se nije dogodilo, a na naše zadovoljstvo u ovoj godini smo preokrenuli trend i u nezaposlenosti. Dakle, broj nezaposlenih u Hrvatskoj kontinuirano pada negdje tamo od sredine i nešto malo prije, dakle možda od travnja ili svibnja prošle godine pa do kraja 2014. Kao što vidite na ovom grafikonu, stopa je još na početku godine bila najveća zabilježena, a onda efekti restrukturiranja, pojačane industrijske proizvodnje, rasta turizma i novo zapošljavanje sveli su stopu nezaposlenosti u 11. mjesecu ispod razine i 2013. i 2012. godine. Dakle, nezaposlenost, službena stopa nezaposlenosti je pala ispod tih razina. To pokazuje, dakle, ova crvena strelica na prvom grafikonu, a taj lom krivulje se vidi i na onoj drugoj strani, gdje vidite da negdje nezaposlenost pada za 2% poena od početka 2014. pa evo do današnjeg dana, znači do kraja 2014. godine. Idemo dalje. Da ne bismo mislili da je riječ samo o efektu nekakvom statističkom, brisanja iz evidencije, na primjer, dali smo i ovaj grafikon, ili dva grafikona, koji jasno pokazuje da značajan dio izlaska iz evidencije Zavoda za zapošljavanje čini zapravo ona komponenta koja se odnosi na zaposlene ljude, novo zaposlene građane. Negdje oko 60% izlaska iz evidencije su novo zaposleni, a ne brisani iz nekih drugih razloga. To statistika vrlo jasno pokazuje. Kao i ovi stupci, vidite, naglog rasta zapošljavanja s evidencije u 13. i 14. godini. Kao i ova krivulja ovdje, središnja na prvom grafikonu koja govori, vidite, o naglom rastu zapošljavanja s evidencije, dakle ova crvena crta, središnja, nagli rast zapošljavanja s evidencije. Inače je došlo do jedne dinamizacije tržišta rada u smislu da je veće zapošljavanje, ali i napori za restrukturiranje i privatnog i javnog sektora su utjecali i na rast broja nezaposlenih istovremeno i zato se u nekom duljem razdoblju stopa nezaposlenosti zadržavala na relativno visokoj razini. Znate, ali to se nije događalo u mandatu prethodne vlade jer nije ništa činjeno na restrukturiranju, niti privatnog, ali niti javnog sektora, odnosno javnih poduzeća. Samo u sektoru željeznica, nema danas ministra Hajdaša, on bi vam to preciznije rekao, samo u sektoru Hrvatskih željeznica gotovo 10.000 ljudi je manje nego što je bilo na početku ovog mandata i nitko nije rekao niti a zato što su ti ljudi zbrinuti na korektan i pravi način. A jednostavno su bili višak sa kojim ta firma, odnosno te firme, nisu mogle normalno funkcionirati. Danas je to tvrtka koja je puno zdravija i danas je to tvrtka koja više iz državnog proračuna ne zahtijeva one 2 milijarde kuna koliko je godinama primala da bi se financirale neracionalnosti. Znate, to je ova vlada odradila. I na kraju dolazim na ono što nije, dakle, još uvijek izliječeno dobro, to je građevinski sektor. Dakle, taj nekretninski balon je prevelik, još se nije ispuhao i stope pada građevinarstva su još iznad minus 5%.
To je ono što vuče i BDP još uvijek ispod nule, ja bih rekao, jer građevina bitno određuje investicijsku aktivnost. Samo 2-3 podatka da vidite koja je dimenzija toga problema. 39% svih dugova privatnog sektora odnosi se na građevinarstvo. Više nego trgovina i industrija zajedno. Užas. 170%, odnosno 167 precizno, posto krajem 2013. bio je omjer duga građevinarstva u odnosu na prihod koji ostvaruje. Ja vam samo želim reći koja je dubina toga problema. U statistici izravno za građevinarstvo i stanje u građevinarstvu se veže procjena investicija ukupnih, agregatnih. Ono što u velikoj mjeri određuje BDP. Samo to želim reći. I sada na kraju rezimirati na ovom grafikonu BDP-a. Vidite kako to izgleda zapravo. Dakle, ove teze u javnosti o 12 kvartala pada BDP-a ne stoje. Nažalost, ne stoje, jer BDP pada 24 kvartala. 3 godine prijašnje vlade i 3 godine ove vlade. Samo je isto tako bitna razlika da u mandatu prošle vlade je BDP kumulativno potonuo 10%. 10%. I stvorena je jedna rupa koju ova vlada mora izvući na nulu. Dakle, ogroman zadatak. Dakle, u našem mandatu taj minus se lagano korigirao, još uvijek smo ispod nule zbog ovih razloga koje smo rekli, ali svi ovi trendovi u gospodarstvu govore da se nadamo da u 2015. u ovoj godini možemo isplivati iznad nule. Samo zadnje informacije o stanju nelikvidnosti na kraju prošle godine, nekoliko pokazatelja kakva je bila 2010. odnosno 2011. godina i eksplozija nelikvidnosti i našim mjerama zapravo još uvijek je ta nelikvidnost dosta visoka, znači oko 30 milijardi kuna, međutim vrlo je bitno reći da ona ima silazujući trend i da se i po broju poslovnih subjekata koji su blokirani, ipak se radi oko negdje 24 tisuće subjekata i da se ta nelikvidnost sada spušta negdje na razinu 2009. 2010. godine, ali i da imamo još u ovoj godini značajne mjere da napravimo da tu nelikvidnost sa 30 milijardi i dalje spustimo. Ovo o čemu je govorio potpredsjednik vlade, najveći dio nelikvidnosti ovih 30 milijardi kuna su vam zapravo nekretnine. Ja sam više puta spominjao one zlatne dečke koji imaju jako veliki broj povezanih kompanija, koje su bile, ajmo reći, jedna mreža kompanija koje su jednostavno ostavljale dugove, ostavili su dugove i državi, ostavili su dugove i drugim vjerovnicima i to jednostavno nije bilo tako odmrsiti. I od tih 30 milijardi kuna najveći dio dugova odnosi se na taj dio nekretnina koji još uvijek zaleđen. Na sljedećem slajdu samo kratko zadnje informacije o stanju predstečajnih nagodbi da vidite koji je to bio posao od negdje ukupno 67,8 milijardi kuna prijavljenih obveza. Znači vidite da su puno veće obveze nego što su ono iznosi blokade, što znači da su dubioze bile puno veće nego što su sami blokirani iznosi. Jedan od glavnih razloga je to što nisu išli ni u blokade, jer se znali da nisu čak mogli ni to, taj dio naplatiti. I kad vidite da je preko 33 tisuće zaposlenih, gdje su imate preko 2362 nagodbe, odnosno blizu 38 milijardi kuna, 38 milijardi kuna sklopljenih nagodbi, vidite da se radi o velikom iznosu, a i također da je preko 4600, vidite, nagodbi gdje nije sklopljeno, gdje su kompanije otišle u stečaj i da se i tamo nalazilo oko 15 tisuća zaposlenih. Nagodbe koje još jesu u postupku su oko 580, što se vidi da oko 92% svih predstečajnih nagodbi je zapravo riješeno i da je sa tim projektom zapravo u 2015. godini da će on neće imati toliki utjecaj kao što je imao u prošlim godinama. Što se energetike tiče, mi smo u nekoliko godina potpuno nevidljivu energetsku politiku Hrvatsku pretvorili u energetskog litera ovog dijela Europe, u državu čija energetska politika se zasniva na pomoći regiji, u državu koja je poželjni partner globalnim energetskim kompanijama,
i u države od kojeg i Evropska komisija očekuje da u sljedećem periodu energetski sektor, koji, kažem, nije bio vidljiv, nego se bazirao na građevinskom, i Evropska komisija želi da bude jedan od stupova razvoja Republike Hrvatske. Iz jednog razloga, ne vodimo nacionalnu energetsku politiku gdje bi kratkoročno zaposlili u bilo kojem sektoru 100 ili nekoliko tisuća ljudi, nego vodimo energetsku politiku jugoistočne Europe u kojoj Hrvatska može i treba biti lider. Evo, ja ću samo kratko vas izvijestiti po pitanju turizma. Iako je turizam jedna od tema koja se dosta provlači kroz javnost, pogotovo prilikom očitavanja rezultata, jer vodimo mjesečne statistike. Dakle, 14. u odnosu na 13. ima povećanje od 5% dolazaka i 2% noćenja. Ono što nas posebno veseli su prihodi za prvih 9 mjeseci, koji su za 2,5% veći nego prethodne 2013. godine. I time je u biti ova dinamika fizičkih pokazatelja pokazala se točnom i prognoze koje smo prognozirali da će se prihodi financijski kretati u porastu između 2 do 3% se i obistinila točno na 2,5%. Ono što je još isto tako interesantno je da je taj treći kvartal 2014. godine bio jači od trećeg kvartala rekordne po financijama 2008. godine, i to su trendovi koji zaokružuju još jednu turističku godinu i isto tako pokazuju koliko je turistički proizvod koji Hrvatska ima konkurentan. Vrlo često se relativizira sa time, međutim, napori svih, pogotovo privatnog sektora i ovo koje čini javni sektor sa svim svojim mjerama, bilo kroz kredite HBOR-a, bilo kroz druge poticaje i kroz Ministarstvo poduzetništva i kroz naše Ministarstvo turizma, usmjereni su vrlo jasno kroz mjere strategije koje je donesena još 2013. godine, a jedan od ključnih dokumenata koje smo donijeli protekle godine i koji u biti je poznačaju i kao ministar daje mu puno veći značaj u odnosu na samu strategiju. Strategija je okvir, strategija nije toliko operativna, to je strateški marketing plan hrvatskog turizma koji nam je glavni alat, koji je glavni alat i Hrvatskoj turističkoj zajednici, a i čitavom sustavu turističkih zajednica u promociji, u kreiranju proizvoda, gdje smo si zadali tri osnovne stvari. To je ojačavanje brenda i rebranding, koji je isto započeo protekle 2014. godine. Isto tako, osnaživanje pred i post sezone, tako popularni PPS program, svima poznati kao Hrvatska 365. Pozitivni pokazatelji se vide i Hrvatska izlazi iz recesije i iz krize. I idemo naprijed i izvući ćemo ovu zemlju iz gospodarske krize. U toj crnoj, odnosno plavoj rupi HDZ-a, je nestalo preko 50.000 obrta i tvrtki u tom mandatu. Znači, neto je Hrvatska izgubila preko 50.000 obrta i tvrtki. Dijelom koji su tada prestale sa radom, a dijelom koje su samo na papiru figurirale. 2012. smo ih izbrisali iz sudskog registra, jednostavno nisu ništa radile, generirale su gubitke. I sa te strane, to je također rezultat rada te nesposobne, nestručne i dijelom korumpirane vlade HDZ-a. E sada, kako govore šta je bilo 2013. 2014. i koliko je tvrtki osnovano, odnosno ugašeno, ja vam mogu reći da smo u zadnje dvije godine osnovali u Hrvatskoj skoro 44 tisuće novoosnovanih tvrtki i obrta, i više ih je nego šta ih je ugašeno, znači za 2000. Znači, imamo neto plus. Sa te strane, hrvatsko gospodarstvo i poduzetništvo i obrt se oporavljaju, imamo više osnovanih tvrtki nego ugašenih, i svatko ko će ovih dana govoriti da imamo više ugašenih obrta i tvrtki govori neistinu, odnosno laž. To razdoblje je iza nas i završili smo s njim 2012. godine, kada je preko 50.000 tvrtki poharanih ovom plavom rupom HDZ-a nestalo sa tržišta. Sa druge strane, preko 150.000 tvrtki u Hrvatskoj smo obuhvatili svojim mjerama i omogućili im jednostavnije poslovanje. Jedna od najvažnijih je od 1.1. ove godine svi će moći plaćati PDV ukoliko žele po naplaćenoj fakturi do 3 miliona kuna prihoda, znači preko 130.000 tvrtki.
Nazvali smo to u vladi ono što su poduzetnici odavno htjeli, naplati pa plati, i sa te strane ljudi će puno jednostavnije poslovati. Hvala vam, živjeli. 2015. godina, prema riječima vlade, donosi nastavak ovih trendova koji su započeti u 2014. godini. Onaj trend koji je zapravo najbitniji je trend reindustrializacije zemlje, ali i trend sve većeg privlačenja europskih fondova i ulaganja, investiranja u Hrvatsku, pogotovo u velike kapitalne projekte. Toliko za aktualnu Hrvatsku s Markovog trga ispred zgrade vlade Republike Hrvatske.